koji snimaju razlučiti tko je kakav, pa to otvoreno reći. Pitate li ih, na primjer, koje godine 2022. bio najbolji ili najuspješniji među njima, usmjerit će kameru prema Igoru Kragu. Nema razloga da im ne vjerujemo, zahvaljujući na iskrenosti te napose korektnosti. Svjetsko prvenstvo u Kataru bilo je samo vrhunac ovogodišnjeg i prošlogodišnjeg rada ovog prsnog pikselova Fotića. Još jedan pjesak. Stalno se provlači nogomet. Kako je zapravo to bilo u 2022. iz ove fotoreporterske perspektive? Thank you.